Postoji pitanje koje tiho stoji u srcima dobrih ljudi. Ne izgovara se glasno, ne piše se na društvenim mrežama, ali odzvanja u noćima kada umor nadjača ponos. Zašto oni koji su čestiti, pošteni, pravedni i vredni često imaju manje, dok oni bez savjesti napreduju brže, bogatije i glasnije? Ako si ikada osjetio da daješ više nego što primaš, ako si gledao kako se nepravda nagrađuje, ako si radio ispravno, a ispao sporiji od onih koji gaze preko drugih, ovaj tekst je za tebe. Dobri ljudi spavaju mirno, zli ljudi spavaju bogato. Svijet ne nagrađuje moral, nagrađuje hrabrost bez straha od posljedica. Dobrota bez granica postaje dozvola da te gaze. Zli ljudi napreduju brže jer ne brinu koga će povrijediti. Dobri kasne jer razmišljaju o svima. Nije problem što si dobar. Problem je što očekuješ da svijet bude pravedan. Pošten čovjek traži dozvolu. Bezobziran uzima. Zli ljudi ne pobjeđuju zato što su pametniji. Pobjeđuju jer su spremni izgubiti ono što ti nikada ne bi. Nije slab onaj ko ostane dobar u lošem vremenu. Slab je onaj ko promijeni karakter zbog bržeg dobitka. Zašto izgleda da čestiti ljudi nose teret, dok bezobzirni nose krunu? Zašto oni koji rade pošteno, šute, trude se i nikome ne čine zlo, često imaju manje, dok oni bez savjesti, moralnih i etičkih principa brže napreduju, zarađuju više i djeluju nedodirljivo? To pitanje ne postavljaju zavidni ljudi. To pitanje postavljaju umorni ljudi. Ljudi koji su davali više nego što su uzimali. Ljudi koji su vjerovali da će trud, čestitost i rad kad tad doći na naplatu. I onda dođe trenutak tišine. Pogledaš oko sebe. Vidiš nekoga ko je do cilja došao kraćim putem, preko tuđih leđa. I u tebi se javi nešto teško, gorko, gotovo bolno. Da li sam ja pogriješio što sam igrao po pravilima? Istina je složenija nego što izgleda. Oni koji nemaju savjest, nemaju ni kočnicu. Oni rizikuju tuđe povjerenje bez straha. Uzimaju zasluge bez stida. Traže više bez osjećaja krivice. Ne opterećuju se time koga će povrijediti ako im to donosi korist. I zato su brži. Ne zato što su bolji, nego zato što su lakši. Lakši od tereta odgovornosti. Ti, s druge strane, nosiš nešto što se ne vidi. Nosiš mjeru. Nosiš granicu. Nosiš osjećaj da nije sve dozvoljeno, čak i kada niko ne gleda. To te usporava u svijetu koji nagrađuje brzinu. Problem nastaje kada dobri ljudi počnu misliti da je njihova dobrota razlog njihovog manjka. Nije. Često je razlog to što nisu naučili da zaštite vlastitu vrijednost. Biti pošten ne znači biti tih. Biti pravedan ne znači biti nevidljiv. Biti dobar ne znači pristati na manje nego što zaslužuješ. Zapamti, ako daješ svima, a sebi nikada, svijet te neće nagraditi medaljom, nego će uzeti još. Možda ti izgleda da zli imaju više, ali zapitaj se,
imaju li mir? Imaju li ljude koji im vjeruju bez interesa? Imaju li odnose koji nisu zasnovani na strahu ili koristi? Imaju li miran san? Novac je vidljiv, karakter nije. Status je glasan, mir je tih. Zato se čini da vaga nije pravedna, jer mjeriš ono što se vidi, a ono najvrijednije se ne vidi odmah. Ipak, postoji još dublja istina koja rijetko dobije prostor. Svijet nije dizajniran da automatski nagrađuje moral. On nagrađuje snagu, hrabrost, vidljivost, strategiju. Ako dobar čovjek ostane samo dobar, a nikada ne postane odlučan, hrabar i jasan u svojim granicama, ostaće u sjeni onih koji su glasniji. To ne znači da moraš postati bezobziran. To znači da moraš postati svjestan svoje vrijednosti. Dobrota bez samopoštovanja vodi u tiho ogorčenje, a ogorčenje razara i najčistije srce. Možda nije pravo pitanje zašto zli ljudi imaju više, nego zašto dobri često pristaju na manje. Jer vjeruju da će pravda doći bez njihove borbe. Ali pravda rijetko dolazi bez glasa i borbe. Ako si pošten, to je temelj. Ali temelj bez zidova ne čini kuću. Moraš graditi. Moraš učiti pregovarati. Moraš naučiti reći ne. Moraš zaštititi svoje vrijeme, svoj rad, svoju energiju. Ne da bi bio kao oni, nego da bi ostao svoj, ali snažan. Možda trenutno nemaš najviše. Možda nisi najbogatiji. Možda nisi prvi. Ali pitanje koje određuje kvalitet tvog života nije koliko imaš, nego ko si postao dok si to sticao. Ako si sačuvao obraz, ako te ljudi poštuju kad nisi prisutan, ako možeš spavati bez straha da će te sustići vlastite odluke, ako te djeca, porodica, prijatelji gledaju sa ponosom i povjerenjem. Zato, prije nego što posumnjaš u vrijednost svog poštenja, zastani. Ne dozvoli da te tuđi način igre natjera da promijeniš svoj karakter. Ako treba nešto mijenjati, mijenjaj strategiju, ne savjest. Budi dobar, ali budi i svjestan. Budi pravedan, ali budi i odlučan. Budi pošten, ali nikada na štetu vlastitog dostojanstva. Jer na kraju, kada se svjetla ugase i ostaneš sam sa sobom, jedino pitanje koje ima težinu nije koliko si imao, nego koliko si vrijedio. A vrijednost se ne mjeri bukom, vrijednost se mjeri tragom koji ostaje.